Na današnjoj sjednici pod ovom točkom imamo odluku o dodjeli jednokratne novčane naknade za novorođenu djecu na području grada Čapljine. Već godinama smo putem amandmana tražili jednokratnu novčanu pomoć za svu novorođenu djecu na području grada Čapljine u svrhu demografske obnove, koja bi zasigurno mnogim roditeljima olakšala, a vi ste tek sada, gospodine gradonačelniče, progledali. Grad Čapljina je lokalna zajednica koja nitko u okruženju ne može biti za primjer i sve što ste naveli za ovih 16 godina je nedostatno što ste napravili. Zakasnili ste, gradonačelniče, sa pronatalitetnom politikom i stvaranjem boljih uvjeta obiteljskog života. Listajući materijale za sjednicu gradskog vijeća kao i općinskog vijeća u kojima sam skoro 8 godina vijećnik, pronašao sam da smo od 2017. godine pa do danas ovu mjeru jednokratne novčane potpore za novorođenu djecu predlagali 21 put. Sve općine i gradovi našoj županiji već odavno se sproveli, iako smo bili prvi koji su to predlagali. Na zadnjoj sjednici Hrvatskog narodnog sabora, na moju inicijativu, uvrštena točka dnevnog reda rezultati demografskih mjera, gdje sam dobio podatke da grad Čapljina dostavlja lažne podatke o demografskim mjerama i u razgovoru sa profesoricom Miličević, jednom od osoba koja je sudjelovala u izradi demografske strategije Hrvata u Bosni i Hercegovini, saznao da grad Čapljina nije ni dostavila sve ukupne podatke. Pravdati se time da nemamo sredstava za ovu mjeru je obmana naših sugrađana. Za ovakve mjere mora biti novca u proračunu grada Čapljine, jer uzalud na sve ako ovdje ne bude našeg naroda. Da smo zakasnili sa mnogim mjerama, pa i ovim govore pokazatelji da su mnoge mlade obitelji napustile grad Čapljinu, pitanje hoće li se njihova djeca ikada vratiti. Ovo smo mogli raditi i prije 7 godina, gospodine gradonačelniče, od novca koji dobivamo od Elektroprivrede HZHB za 16 godina, ono što sam mogao izračunati, skoro 150 miliona maraka smo dobili novaca i 50% od 3 sastava smo trebali uložiti u zaštitu od hidroakumulacije. Na ovu odluku predlažem izmjenu članka 3 u kojoj stoji visina jednokratne naknade iz članka 1 ove odluke iznosi 1000 km za svako novorođeno dijete. Predlažem da članak 3 glasi visina jednokratne novčane naknade iz članka 1 odluke iznosi 1000 km za prvo novorođeno dijete, 2000 km za drugo novorođeno dijete, 3000 km za treće novorođeno dijete, te 5000 maraka za četvrto i svako sljedeće novorođeno dijete. Hvala vam lijepo. Današnjeg dnevnog reda imamo prijedlog gospodina Previšića koji me se izjasnio javno. Evo, nisam siguran da ste vi kao vijećnici dobili prijedlog, pa ću vas ja zamoliti da se izjasnimo glasovanjem za prijedlog gospodine Previšića. Tko je za? Protiv? Konstatiram, prijedlog gospodina Previšića nije usvojen sa 13 glasova za, 13 protiv, a 7 za. Isto tako ću vas zamoliti da pređemo na glasovanje. Radi se o točci broj 3. Tko je za da se izjasnimo o dodjeli jednokratne novčane naknade za novorođenu djecu na području grada Čapljine? Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram, točka broj 3, koja je kao u prijedlogu današnjeg dnevnog reda je usvojena sa 20 glasova za, to jest jednoglasno.